Crkva Svetog Trojstva iz 9. stoljeća na Zadarskom forumu. U svjetskim razmjerima jedinstveno arhitektonsko remek djelo hrvatskog srednjovjekovlja. On ju je izgradio. Moći ranokršćanske mučenice Svete Stošije iz 4. stoljeća u Zadarskoj katedrali. On ih je donio. Svjetski mir između Franačkog i Bizantskog carstva u 9. stoljeću, pomireni istok i zapad. On ga je posredovao. Duhovnost i vjera. Biskupska služba i diplomatska misija. Domaći sin i svjetski putnik. Laudato televizija u dosad najvećem svestranom javnom prikazu o tome svecu otkriva tko je bio sveti Donat Zadarski, ljudska poniznost i crkvena veličina. Sveti Donat od Boga darovan, dokumentarni je prikaz o životu zadarskog biskupa Donata iz 9. stoljeća. Donosi dragocjene povijesne fakte o djelovanju tog Zadranina koji je hrvatsko ime pronio izvan lokalnih granica. Rotonda Svetog Trojstva u Zadru koju je dao izgraditi od 15. stoljeća nosi njegovo ime. Upoznajte duh sveca pokraj sarkofaga Svete Stošije s njenim očima kojeg je dao izgraditi i na kojem se potpisao grešni biskup Donat. Uđite s nama u Donatovu baziliku na Zadarskom forumu te prekrasnu arhitektonsku kamenu kulisu. Na temeljima drevnoga promišljamo svoju sadašnjost i budućnost u svjetlu Donatovih tragova i čina. Poštujmo uspomenu na mjesto gdje je za oltarom u nekadašnjoj biskupskoj kapeli Donat slavio misnu žrtvu. Na koje su sve načine povezani crkva Svetog Donata i Arheološki muzej u Zadru? Ta veza rađa mnogim domaćim i svjetskim kulturnim biserima. Zadar se naziva Donatov grad. Pohodimo ga u duhu i pratnji biskupa Donata, pokornika i mironosca. U zahvali za njegova dobročinstva, Laudato televizija vas poziva. Pogledajte dokumentarni film o ovom zaslužnom svecu. Sveti Donat, od Boga darovan, moli za nas.